Pozdrav, filmovi ukratko ovdje. Danas za vas radimo rezime filma iz 2008. godine pod nazvom Felon. Film počinje sa muškarcem po imenu Wade Porter koji je radnik koji se useljava sa svojom djevojkom Laurom i njihovim sinom Michaelom. On i Laura planirali su posuditi nešto novca kako bi se vjenčali. Laura je bila jako sretna kada je Wade dobio kredit od banke. Jedne noći Wade se probudi kada začuje zvuk u kući. Tiho je probudio Lauru i zatim uzeo bejzbolsku palicu. Zatim je brzo krenuo u Michaelovu sobu. Kada je ušao u sobu, laknulo mu je kada je znao da je njihov sin dobro. Wade je zamolio Lauru da pazi na Michaela dok on pretražuje kuću. Ušao je u kuhinju, no iznenada ga je netko napao, a zatim pobjegao iz kuće. Wade izbacuje uljeza iz kuće i udara ga bejzbolskom palicom u glavu, slučajno ga ubivši u svom dvorištu. Osjećao se krivim jer je nekoga ubio, iako je to bilo u samoodbrani. Nedugo zatim policija je stigla na mjesto događaja. Tamo je Wade optužen za nedjelo u napadu na uljeza nakon izlaska iz kuće, zato se njegov čin ne smatra samoodbranom zato što muškarac nije uzeo ništa iz kuće. On i supruga pokušali su uvjeriti policajca da se radi o samoodbrani. No policajac je ustrao na svom mišljenju i uhitio ga pod optužbom da je nakon izlaska iz kuće napao nenaoružanog uljeza. Prvog dana u zatvoru Wade je upao u nevolje sa afričkim zatvorenikom po imenu Tinto, jer se Tinto uvrijedio kada ga je Wade pogledao na čudan način, iako je Wade zurio u čovjeka sa dobrim namjerama. Dok je u ćeliji, dijeli ćeliju sa nekoliko krupnih muškaraca. Odmah su ga prestravili jer je bio novi zatvorenik. Sljedećeg dana Laura ga je posjetila u zatvoru i rekla mu da se njihov sin stalno raspituje za njega, te je također rekla da će pronaći dobrog advokata da ga izvuče iz zatvora. Nakon toga advokat je otišao do Wade-a i rekao mu da će biti osuđen na najmanje nekoliko godina zatvora i novčanu kaznu do $1,000,000. Rekao joj je da nema taj iznos, no odvjetnica mu je rekla da će dati sve od sebe da ga oslobodi svih optužbi. Te noći u državnom zatvoru San Quentin iznenada je došao do nereda jer su zatvorenici počeli napadati jedni druge. Također su i zapalili neka mjesta u zatvoru. Zbog toga su redari morali ispaliti suzavac kako bi smirili situaciju. Sljedećeg dana čovjek po imenu Jordan posjetio je državni zatvor San Quentin kako bi upoznao jednog od tamošnjih zatvorenika, Johna Smitha. Jordan mu kaže da će biti u doživotnom zatvoru jer je utvrđeno da je odgovoran za zatvorsku pobunu prethodne noći. Johna nije bilo briga što će Jordan reći jer je samo želio uživati u sinovoj rođendanskoj zabavi. Nakon ubistva supruge i djece, John više ne mari za svoj život, pogotovo nakon što se osvijetio ubicama svoje porodice. John je zatvoren nakon što je ubio porodicu čovjeka kojim je ubio ženu i djecu. Advokat ponovno dolazi u posjet Wade-u, a ona mu govori da može dobiti smanjenje i malu novčanu kaznu ako prizna krivnju. Nije imao drugog izbora nego je poslušati kako bi dobio blagu kaznu. Na nagovor svog advokata izjasnio se da se ne žali u zamjenu za smanjenu kaznu od 3 godine za ubistvo iz nehata. Dok je išao u zatvor čovjek po imenu Jake, koji je sjedio iza Wade-a u autobusu, ispričao mu je o najopasnijem zatvoreniku u autobusu, Danny'u Sampsonu, i savjetovao mu da ga se kloni. Ubrzo nakon toga Danny Sampson je iznenada ustao sa svog sjedišta i izbo jednog od zatvorenika. Zatim daje krvavi nož Jake u trenutku panike. Jake skriva nož ispod Wade-ove stolice i tjera ga da šuti ili će ga Sampson ubiti. Zbog toga je Wade poslan u samicu dok se ne završi istraga o incidentu. Poručnik Jackson ispitivao je Wade o incidentu, ali on odbio surađivati. Stoga je poručnik Jackson odlučio poslati Wade u sigurnosnu jedinicu. Zatočenici koji žive u sigurnosnoj jedinici su kriminalci visokog profila osuđeni na smrt ili doživotni zatvor. Zatvorenici se zatvaraju u sigurnosnu jedinicu zatvora 23 sata i ne smiju primati posjetitelje u prva 3 mjeseca. Jednog dana kada čuvar vodi Wade-a u zatvorsko dvorište gdje se okupljaju mnogi zatvorenici, izbila je žestoka tučnjava između dvojice zatvorenika, ali niko nije ni pokušao prekinuti njihovu borbu. Ispostavilo se da su se dvojica zatvorenika tukla u borbi u kojoj se poručnik Jackson i ostali čuvari kladili na pobjednika. Međutim, nakon što je tučnjava završila, čuvari su ispalili gumene metke na dvojicu zatvorenika. Jedan od zatvorenika je iznerviran pravilima koje je postavio poručnik Jackson, pobunio se i počeo vikati na njih. Stražar ga je odveo u izoliranu prostoriju gdje ga je poručnik tukao dok ga nije teško ozlijedio. Nekoliko dana kasnije Laura je ponovno otišla posjetiti Wade-a u zatvor jer joj je jako nedostajao nakon što su mu bile zabranjene posjete na 3 mjeseca. Laura kasnije otkriva Wade-u da nema novca i on joj predlaže da proda njihovu imovinu kako bi spojila kraj sa krajem dok je on u zatvoru. Nakon što je osuđen na doživotni zatvor zbog pustošenja u državnom zatvoru San Quentin, John je na kraju prebačen u Wade-ov zatvor i postaje njegov cimer u ćeliji u sigurnosnoj jedinici.
John odmah zastrašuje Veda čim ovaj uđe u tamnicu, ali Ved nije pokušao upasti u probleme sa Johnom. Stražari su im tada rekli da sutradan odu u zatvorsko dvorište gdje su se okupili i svi ostali zatvorenici. Ved se konačno ponovno susreće sa Jakeom koji mu govori da je Samson sjajan i da nije rekao poručniku za njega. S druge strane činilo se kao da je John poznavao neke od zatvorenika i da ih je pozdravio. Ostali zatvorenici djelovali su neodlučno i bojali se Johna. Ispostavilo se da je John bio vrlo poznat kao moćnik u nekoliko zatvora jer je često pravio probleme i više puta su ga prebacivali iz jednog zatvora u drugi jer je imao dosta iskustva u zatvoru. John počinje davati savjete Vedu kako bi mogao preživjeti. Jednog dana Ved se mora boriti sa zatvorenikom po imenu Turner. Ved je isprva bio zbunjen, no brzo je preokrenuo stvari i uspio srušiti Turnera na tlo. Dok se policajac Colin sprema upucati Veda gumenim metkom, poručnik Jackson ga je zaustavio i potom mu naredio da puca u Turnera. Vidjevši da Colin se okliva, poručnik Jackson je zgrabio pušku i ubio Turnera. Ved je sumnjao da se poručnik Jackson neobično ponašao jer je upucao Turnera umjesto njega. No John je ležerno odgovorio da su čuvari ti koji postavljaju pravila u zatvoru kako bi mogli postupati proizvoljno. Jednog dana detektiv je posjetio zatvor radi rutinske kontrole, a zatim je upitao Jacksona zašto u zatvoru ima toliko tučnjava. Kako bi izbjegao daljne sumnje, poručnik Jackson je pokušao uvjeriti istražitelja da se može dobro nositi sa zatvorenicima i jako se trudio smanjiti svađe među zatvorenicima. Veda ponovno posjećuje Laura koja ovog puta dovodi njihovog sina Michaela. Činilo se da je Michael jako sretan što je posjetio oca kojim je toliko nedostajao. Laura tada otkriva da nema novca i da joj je teško, navodeći Veda da joj kaže da proda kuću. Obećao joj je da će je razveseliti nju i njihovog sina kada izađe iz zatvora jer mu je porodica najvažnija u životu. Nakon posjeta zamolili su Veda da se bori u borbi. Budući da se Veda odbio boriti, Jake je naredio svojim ljudima da ga pretuku. Kada izbije haos, čuvari ispaljuju suzavac na zatvorenike koji pokušavaju pretući Veda, dok ga John pokušava zaštititi od Jakeovih ljudi. Nakon haosa, John grdi Veda jer je bio nemaran i nije poslušao Jakeove naredbe, za kojeg se ispostavilo da je gangster baš poput Samsona. Laura je pripremala dokumente potrebne za prodaju kuće. Jednog dana Ved je pozvan da se sastane sa Samsonom u zatvorskom dvorištu, a Jake je također bio sa njim. Ispostavilo se da se Jake požalio Samsonu da se Ved usudio prekršiti njegove naredbe. Samson je bio toliko uznemiren da je neočekivano naredio svojim ljudima da ubiju Jakea. Nakon toga ponudio je Vedu da se pridruži njegovoj grupi. Kada se vrati u ćeliju za kazne, Ved zamoli Johna da ga posavjetuje treba li ili ne prihvatiti Samsonovu ponudu. John mu je predložio da prihvati ponudu jer je Samson opasni gangster i upravlja cijelim zatvorom. Sljedeći dan poručnik Jackson i SGT Roberts gledali su bejzbolsku utakmicu kada je Roberts izrazio zabrinutost poručniku Jacksonu da bi mogli biti otpušteni zbog njihovog opetovanog maltretiranja i mučenja zatvorenika. Roberts je također predložio da se poručnik Jackson počne pridržavati zatvorskih pravila i prestane mučiti zatvorenike, ali poručnik Jackson je insistirao da će nastaviti slijediti svoja pravila u zatvoru jer je bio siguran da ga nikada neće uhvatiti. Jedne noći Ved je pitao Johna zašto drži na životu onoga koji mu je ubio porodicu. Rekao je da je ubicu namjerno držao na životu kako bi mogli osjetiti ono što je on osjetio kada je izgubio sve one koje je volio u ovom životu. Laura ga je ponovno posjetila i briznula u plač kada mu je rekla da više ne može živjeti u siromaštvu i da se više ne može sama boriti za svoje potrebe. I potom ostavlja svoje dijete ostavljajući Veda u bijesu. Dok je bio u zatvorskoj ćeliji sa ostalim zatvorenicima, Veda je iznenada napao jedan od novih zatvorenika. A budući da Ved nije uzvratio na batine, poručnik Jackson se uzrujao i upucao ga. Poručnik Jackson ponovno je pitao Veda o badanju u autobusu, ali opet čutao i ništa mu nije rekao. Nakon što mu je odbio reći, poručnik Jackson daje lažni iskaz da je Ved odgovoran za nesreću, što je rezultiralo sa 3 godine dodane njegovoj kazni. Uz majčino ohrabrenje, Laura prekida odnos sa Vedom i poslala mu je poruku. Kada je pročitao pismo, toliko se naljutio da je počeo luđački tući zatvorenike. John ga pokušava smiriti i savjetovati mu da obuzda svoj bijes, no njega više nije briga ni zašto, jer je nakon Laurinog odlaska izgubio sve. Sljedeći dan Jordan posjećuje Johna u zatvoru gdje mu John konačno kaže da ga prestane posjećivati jer samo gubi vrijeme. Laura je pakirala svoje stvari uz pomoć svoje majke. Kada ostavi Vedove stvari na mjestu, Michael je pita zašto je ostavila stvari njegovog oca, a ona mu kaže da više neće živjeti sa Vedom. Michael je djelovao razočarano nakon što je čuo majčine riječi jer je jako volio svog oca.
A budući da je shvatila da njen sin jako voli svog oca i da ne može živjeti bez njega, odlučila se vratiti posjetiti Wade-a u zatvor i rekla mu da će ga čekati za Michaelom. Wade je jako sretan što čuje Laurine riječi. Wade odmah priopći Johnu novosti kada se ovaj vrati u ćeliju. Nakon što razgovaraju, Wade smišlja plan kako otkriti istinu o tome što doživljavaju u zatvoru. Počinju smišljati plan. Wade traži od poručnika Jacksona da mu dopusti intervju sa novim zatvorenikom koji je upravo prebačen u zatvor. Kaže mu da se želi osvetiti jer mu je Tinto ranije prijetio. Poručnik Jackson dopustio je Wade-u da se bori sa Tintom pod jednim uvjetom, da se s njim bori do smrti. Wade je zamolio Lauru da upozna Jordana jer će mu Gordon, prema onome što je John rekao, pomoći tako što će mu otkriti progon koji im poručnik Jackson nanosi u zatvoru. Napokon je stigao dan bitke, Wade i Tinto su se upustili u vrlo žestoku bitku. Wade se teško nosio sa Tintom. U međuvremenu, Laura i Jordan su na putu za zatvor sa detektivom gdje namjeravaju uhvatiti poručnika Jacksona. John je krenuo spreman sa svojim improviziranim oružjem koje je sakrio na očalama. Nakon nekog vremena Wade je uspio preokrenuti stvari u svoju korist, ali je odbio ubiti Tinta nakon što ga je porazio, što je jako razljutilo poručnika Jacksona. A kada je poručnik htio pucati u Wade-a, John je neočekivano intervenirao i stao ispred Wade-a kako bi ga zaštitio kao i ostali zatvorenici. Poručnik Jackson je htio pucati u sve zatvorenike, ali ga je Roberts pokušao smiriti i upozorio ga da ne postupa brzopletom. Kako bi posljedice bile strašne, poručnik Jackson naredio je da se svi zatvorenici vrate u ćelije. A kada su John i Wade ušli u svoju ćeliju, jedan od čuvara je iznenada došao do njih i vratio ih na bojište. Nakon toga je stigao i poručnik Jackson spreman da ih ubije, ali prije toga Roberts je odlučio ne podržati Jacksona u onome što je želio učiniti. S druge strane, policajac Collins potajno je ponovno aktivirao nadzorne kamere kako bi poručnik Jackson bio snimljen kako muči zatvorenike. Kada poručnik Jackson priđe da ubije Wade-a, John odmah djeluje i napada ga. No nažalost, drugi policajac puca u Johna i on umire od dobijenih ozljeda. Policajac Collins brzo pritisne gumb za hitne slučajeve i stražari ulaze na bojno polje. U međuvremenu, Laura i detektiv stižu u zatvor. Detektiv je uspio otkriti korupciju i ugnjetavanje poručnika Jacksona i Wade-u je daljna kazna ublažena. Wade je na kraju pušten nakon 15 mjeseci zatvora i konačno se ponovno susreće sa Laurom i Michaelom i tu film završava. Zahvaljujemo se našem današnjem sponzoru Surfshark VPN-u. Mi koristimo Surfshark kako bi zaštitili podatke i sigurno surfovali internetom. Većina vas ste veliki obožavaoci filmova, zato nam je potreban Surfshark da bezbjedno gledamo online filmove i serije, a bez da budemo primijećeni od nekih neželjenih organizacija. Također, ovaj VPN vas štiti od hakera kada koristite javni Wi-Fi. On vaš online identitet čini sigurnim sa enkripcijom uređaja na internetu. Mi ga koristimo da promijenimo lokaciju kako bi pogledali neki drugi Netflix koji nudi više filmova. Surfshark nudi zagarantovan povratak novca nakon 30 dana korištenja. Koristite kod F ukratko kako bi dobili 83% popusta plus 3 mjeseca besplatnog korištenja. Link možete pronaći u deskripciji videa. Subscribeujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.